Pozdrav svima, ja sam Tea, Key Account Manager u Q. Pridružila sam se Q prije više od 7 mjeseci. Business development koji sam i radila prije još 6 godina prije dolaska u Q, zapravo nije mi bio na kraj pameti kada sam završila i studirala na faksu kulturologije. Nakon faksa sam zapravo odradila studij i stručnu praksu u Češkoj i Poljskoj, što me nekako i dovelo natrag u Pulu zapravo, gdje sam krenula u jednoj super agenciji sa sjedištem u Puli. Prijavila sam se na Erasmus 2 puta i uspjela sam to dobiti. Bila sam u Poljskoj u gradu Torunju i u Češkoj u Pragu. Poljska mi se više svidjela overall kao država jer je stvarno ima puno mjesta za putovati i jeftino je, a Češka i Prag, naravno Prag sam po sebi mi je jako ostao u sjećanju. Općenito putovanja, što privatno putujem ili ova iskustva Erasmusa su mi jako puno pomogla da budem otvorenija različitim tipovima ljudima, mogu povezati to sada sa klijentima kojima radim jer je to jako bitno biti prilagodljiv zapravo kao Key Account Manager jer se tu susrećeš sa ljudima koji su na različitim pozicijama, ljudima koji su iz različitih industrija i vektora i upravo tu mogu napraviti neku korelaciju s time što je i meni pomoglo da zapravo bolje odradim posao. A i vjerojatno se naučila psovke hrpu drugih jezika. Jesam, ali sam iskreno zaboravila. Iz Pule sam, tako da radim remote, dolazim u Zagreb kada trebamo putovati kod klijenata ili klijenti dolaze kod nas, što je uvijek zanimljivo i naravno da se vidim sa svojom ekipom. Od mog dolaska u Q stvarno je cijeli tim, a surađivala sam do sada sa puno različitih departmenta, svi su bili toliko supportive i pomagali mi u svemu, što je i sami proces onboardinga olakšao, tako da mi je stvarno jako drago raditi s kvalitetnim ljudima od kojih mogu nešto i naučiti. S obzirom da sam jedina žena u salesu u svom timu, stvarno moram reći da su me dečki super odmah od početka prihvatili, pomogli mi oko svega, da se brže uhodam u sve, tako da pozdrav veliki njima i hvala im na svemu. Ono što najviše volim raditi izvan posla je putovati, tako da se trudim stvarno kad god sam na godišnjem ili imam slobodno vrijeme zapravo otići negdje gdje još nisam bila, to me baš istinski veseli i već me žulja zapravo kad unaprijed nemam organiziran nekim put. Do sad gdje sam sve putovala najviše mi se dojmila Azija, Šri Lanka posebno i Tajland, tako da neka sljedeća želja je ili Japan ili Koreja. Također, jako volim sport, uvijek sam tijekom života se bavila sportom na jedan ili drugi način, a prije 2 godine sam i krenula trenirati tenis. Od uvijek volim taj sport, ali sad sam ga baš krenula igrati i stvarno mi je super. Najdrži tenisač moram reći da mi je Roger, tako da mi je jako žao da se umirovio, ali stvarno ima zanimljivih igrača i dalje gledati. Ne mogu reći zapravo nešto o sebi bez da spomenem svoju pasicu, kako ja volim zvat, koju smo udomili prije 2 godine i ona mi je ispunjava svaki dan stvarno sa srećom, sa aktivnostima, nikad nije dosadno i puno je smijeha s njom, tako da moram i priznati da kad ovako putujem u Zagreb mi ona dosta fali. Naravno da imam poroka i nekakvih mana, a to je najčešće u tome da apsolutno nema mjere kad je u pitanju jedenje slatkog i binge watchanje serija, znači ono što se na vrijeme faksa zapravo i studiranja radilo da se gledaju serije neprestano, dan danas to radim i nekad nemam granice jer me onaj next tipka na mami da idem dalje kasno u noć. Hvala što ste gledali Life at Q i pozdrav cijelom timu!